nemate ih dovoljno u stranci ili smatrate možda da su muškarci bolji saborski zastupnici? Obrnuto, mi smo u ovom zadnjem sazivu Hrvatskog sabora imali u našem klubu 19 žena, dakle skoro trećina. Vi znate da smo pozicionirali istaknute članice Hrvatske demokratske zajednice na najutjecajnije međunarodne funkcije i dužnosti koje Hrvatska imala ikad. Glavna tajnica Vijeća Europe je nekadašnja moja potpredsjednica vlade i ministrica vanjskih i europskih poslova, gospođa Marija Pejčinović-Burić. Također potpredsjednica Europske komisije za demografiju i demokraciju je Dubravka Šuica, koja je bila i zastupnica u Europskom parlamentu i u Hrvatskom saboru, ujedno i potpredsjednica cijele Europske pučke stranke, a i zajednice žena Europske pučke stranke. Naša Ivana Maletić je sutkinja u revizorskom sudu, dakle članica revizorskog suda Europske unije. Od 4 zastupnika u Europskom parlamentu 2 su žene, gospođa Klavak i gospođa Zovko. Na ovim listama ukupno imamo 38 žena u 11 izbornih jedinica. Mislim da smo pokušali napraviti balans. Znate, kada je stranka snažna, jaka, prisutna na cijelom teritoriju Hrvatske, kada pouzdano već danas znamo da će baš iz svake županije Hrvatska demokratska zajednica imati svoje zastupnike, kada moramo uključiti i one koji su u vodstvu stranke, i županijski čelnici, i članovi vlade, i mladi, i iskusni, onda jednostavno ovih 151 mjesto nekada nije dovoljno da popunimo sve ono kako bi bilo idealno, ali sve ove naše kolegice i članice koje su na listama su sjajne i daće veliki doprinos našoj pobjedi. To je nešto što se događa već mnogim strankama, nije jedino svojstvo za nas. Na tim listama nema ni euro, ništa ne znači, nije mali novac. Pa gledajte, ja kad sam postao predsjednik HDZ-a, tada smo imali minus na računu od 17 milijuna kuna. Danas, nakon odgovornog upravljanja, kao što upravljamo državnim financijama, odgovorno i stranačkim, ulazimo u kampanju konsolidirani sa snagom koja nam omogućuje da sve svoje obveze izvršavamo na vrijeme, da nemamo nikakav kredit, da nemamo nikakve pozajmice, da nemamo nikakve neplaćene račune, dakle ozbiljna i odgovorna financijska politika stranke i s te strane su i svi nalazi Državnog ureda za reviziju uvijek bili pozitivni. I izabrali ste platiti kaznu, a ne poslati poruku i ženama, ženama u stranci, ženama u društvu? Poruku sam poslao, malo prije sam vam kazao. Mi smo poslali poruku s Marijom Pejčinović-Burić, poslali smo poruku sa Dubravkom Šuicom, poslali smo poruku sa Ivanom Maletić, sa Sunčanom Glavak, sa Željanom Zovko, sa Ninom Obuljem, sa Nikolinom Brnjac, sa Marijom Vučković, sa svim drugim našim članicama koje su tu, ili zastupnice ili ministrice, i mislim da smo s te strane puno jači i snažniji nego brojne druge stranke. Rekao sam neki dan da je HDZ imao više zastupnica u posljednjem sazivu Hrvatskog sabora nego otprilike 5-6 stranaka skupa. Ali i više zastupnika generalno, jer ste bili vladajuća stranka, možda bi trebalo gledati postupak, a ne broj. U politici treba gledati sve ukupni cilj, a cilj je povjerenje građana, birača, hrvatskog naroda i svako će dati svoj doprinos. To što neko nije na listi ne znači da se neće angažirati.